Kao što se približava mrtva zima, noću ćete se naći sami osjećajući se izoliranim i napuštenim u krevetu, koji je previše prazan kao što noć postaje sve blaža i blaža. Sjajne sjene plesajući preko zida, vjetar plačeći protiv prozora, sirene hitne pomoći u daljini i tu nitko ne može uvjeriti da niste čuli one pucnjeve. Tamo nikoga nema, nitko nije tamo, ali nemojte se bojati, on vas čeka. Pričekajte da se mjesec zakriva, možda iza zbrke oblaka, ponoć je najbolje vrijeme za to. Samo zatvorite oči i zadržite dah dok napuštate krevet. Možete otvoriti oči kada izađete iz sobe, oblačite se koliko želite jer uskoro ćete ostaviti svoju kuću. Nemojte uzeti ništa sa sobom osim onoga što možete držati u džepovima. Zatim izlazite iz svog grada, vozite što dalje od civilizacije što je moguće. Na kraju zrak će postati miran, tada gusta magla će se formirati. Na kratkom putu niz cestu čućete samo tišinu dok se približavate. Pustite da pojedete sve vaše i vaše naravno vozilo. Ništa vas neće naštedjeti od nje, obećajem, ne bojte se, on vas čeka. Magla će se podići, vidjet ćete slabo osvjetljeni motel nasukani sam u noći. Baš kao i ti sam, dok idete unutra primijetite da nitko nije drugi osim vas. Jedini znak ljudskog stanovništva bit će mali ključ na recepciji. Uzmite ove tipke, prošećite kondorima dok ne pronađete odgovarajuću sobu. Uskoro ćete znati tačno gdje se nalazi, ali nećete znati zašto. Koristite tipku za ulazak u ovu sobu, uđite i ležite na krevetu. Nije tjesnije od vašeg kreveta kod kuće, nema kilometraže, samo čiste tišine. Smrt visi u zraku oko vas i tako je hladno, još ste sami i uplašeni, ali u redu je. I on je uplašen i to je samo tako hladno, dovoljno hladno da bi jastuk držao blizu vašeg tijela, pokapajući lice njegovoj mekoći i zagrlivši ga. Pretvarajte se da je ljubavnik sve što želite, nećete se osjećati sigurnim, ali osjetit ćete toplije. Otvorite ruke, podignite glavu, toplina su mu ruke. Dva uvijena osakaćene ruke prateći vaše tijelo, tamo je. I on se uplašio, možete ga vidjeti u svojim crnastim, okruglim očima, pričušćivanjem na vaše lice i svjetluckanjem svjetlosti druge dimenzije. Svjetlo sjaji u mrljama ispod svoje kože koja je usađena, što ga čini sjajnim iznutra. Breskvice pokriva njegov propadajući vrat kao i duboke, prstima široke uvlake. Kao da ga je netko pokušao zadaviti, on uzdahne i tiho miluje lice, koža njegovih ruku počela se bacati na vas i želite ga oduzeti, ali to je zaprepašteno. Sasvim zapanjem ti neobičnim bićem koji vas potpuno zaljubljuje se u vas, barem više niste sami. Potom ćete skupiti dovoljno volje da uhvatite ga za ruku i lagano ga podignete od sebe, stavljajući ga na svoju stranu, bolje ga ne gledati. Noge su mu uznemirujuće krive, razbijene na toliko mjesta, iscijeljene na način na koji se to jednostavno nisu bile namijenjene. Neće više prestati zuriti u vas, malo sjajne suze kapaju iz očiju. On se drhti i treperi pokušavajući oblikovati riječi za svojim rastrganim usnama. Ne možete tačno reći šta vam to pokušava reći. U svakom slučaju to sad nije važno, on će vas željeti dotaknuti, zadržati i utješiti vas, bez obzira na bol koji ste ikada osjetili, od usamljenosti, bez obzira na tugu koju ste osjećali u svom životu, on osjeća. Njegove suze padaju na vas, a on leži natrag u podnošenje. On će vam omogućiti da učinite sve što mu želite raditi. Zna da bez obzira šta radite, nikad ga nećete povrijediti onoliko koliko su to učinili drugi njemu. Nikada ga neće povrijediti onoliko koliko izolacija koju osjeća u svom motelu dok gledate na njegove ukočene oči. Možete dobiti iznenadni nagon da ga ublažite i kažete da postojeći način na koji on radi, ali molim vas, budite ljubazni, naposljetku on vas voli.
provedite noć sa njim, pustit će da to u nešto učiniš i neće moći govoriti, ali svakako, napustite sobu prije izlaska sunca, učinit će sve što je u njegovoj moći da vas ne ostavlja, on će vas grabiti, plakati i vrištati na vama, suze će nastaviti gurati sjajni očiju, dezingirat će kožu još dalje, ali bez obzira, koliko ga sažaljevaš, napusti, odbiti ga i napustiti ako to ne učinite, zauvijek ćete biti zarobljeni, osuđeni na život isti kao u njega, ne dopustite da vas slijedi, zatvorite vrata iza sebe i zaključajte ih, ponovo ste opet sami. Sljedeće što znate, probudit ćete se u krevetu kod kuće neko vrijeme nakon što se sunce uskrsne. Događaj sinoć će se osjećati kao da je to samo san, sve u vašem domu je mjesto gdje ste ga ostavili posljednje, vaše auto, odjeća, sve. Zatim, ako imate sreće, dogodit će se nešto nevjerovatno. U roku od nekoliko dana možete upoznati novu osobu. Ta osoba ima sve što želite i to je kao da su napravljeni za vas u vremenu. Obojica ćete se zaljubiti, gotovo ćete zaboraviti gonulu u hotelu i zaboraviti na te sjajne oči zurenje u vas. Sve što je bitno je da ćete biti zaljubljeni u tu čudesnu novu osobu i on će vas voljeti. No, kada jednom krenu sa vama, stvari će progresivno postati neobične. Dok ležite zajedno u krevetu, čujete da se na vratima slabašno grebanje i upravo poznati krikova, ali ne brinite. Vaš pratilac će vas spriječiti da postanete previše zabrinuti zbog toga. Sljedeće noći krik mogao bi biti vrisak još jači. Grebanje će postati udaranje i samo ti to možeš čuti bez obzira koliko teško pokušavate uvjeriti svog partnera na ono što čujete. Samo će vam reći da se vratite na spavanje. Jedne noći vidjet ćete se da su zvukovi svi nestali, noći će ponovo biti mirne, ali od tada ćete stalno gledati na oči svoje ljubavnice, vidjet ćete novi sjaj njegovim očima, svjetlucanje svjetlom druge dimenzije, ne boj se, čekaju toliko dugo za tebe.